je danas bila uistinu jedna izuzetna prilika za vidjeti što to nude obiteljska poljoprivredna gospodarstva i tvrtke s područja Požeško-slavonske županije, koje je to bogatstvo, trud njihovih ruku, žuljeva njihovih ruku i uistinu mi je izuzetna čast da je grad Pleternica danas mogao biti domaćin ovog velebnog skupa, da su naši poljoprivrednici mogli iz prve ruke čuti što se to nudi od sredstava za rast i razvoj njihovih poljoprivrednih gospodarstava, ali isto tako i da je ministar mogao vidjeti što to naši vrijedni poljoprivrednici rade, razgovarati sa njima, čuti njihove probleme, njihove prijedloge kako to sve skupa poboljšati, kako bi zapravo naša poljoprivreda rasla. Evo, mislim da je ovo lijepo, da smo se ovako našli, da malo pokažemo čime se mi bavimo i šta radimo i da posjeti nas koji imamo OPG. To je potrebno, to je naš ključ da se negdje promoviramo, da pokažemo šta imamo i šta radimo. Znači naši plodovi da se vide malo u širem razmjeru. Smatram da je to jako lijepo što ministar krenuo sa tim projektom i što tako obilazi i na neki nešto što naše guraju. Treba biti to gurat naprijed, a ne ono što je strano.